Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jedan Kulturoskop u kojem vam donosimo zanimljivu temu. Udobno se smjestite u vaše naslonjače, slijedi mali vodič kroz kulturu. Poštovani gledatelji, kao što sam i obećala, imamo zanimljivog gosta. To je Vladimir Ham, intendant Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku. Dobro večer i dobro nam došli u Kulturoskop. Hvala vam lijepa i hvala na pozivu. Evo, upravo razgovaramo. Niste dugo bili kod nas u Vinkovcima ovako u medijima. Drago mi je da ste došli kod nas i da ćemo malo porazgovarati o kazališnoj sceni i kako u Osijeku, tako i u Slavoniji. Prije svega čestitke, obzirom da nismo razgovarali od kako ste postali intendant. Evo, možda za početak da vas pitam, preuzeli ste kazalište u plusu, može se to tako reći? Je. Sretna je to jedna situacija. Bila za jedan početak, naime, godinu prije su naši osnivači, grad i županija, dakle, jednom dodatnom dotacijom novaca upravo to osigurali da se i u riznicu u koju smo ušli sa prvim sjećanjem prošle godine uđe čistih računa, dakle da sve bude u plusu, a i rezultat te 2022. godine je bio dobar, dakle, pa me evo dočekao plus, što nije u ustanovama u kulturi baš česta situacija, i to nam je dalo prostora da doista možemo nesmetano krenuti u taj posao koji sam si ja nekako zamislio da ćemo raditi u nekakve malo možda hrabrije produkcije i tako to, jel? Tako da, evo, vidimo da u principu to je dalo vrlo brzo i rezultata, jel? Dakle, kroz nagrade i nastupe na festivalima i slično, dakle, nešto što nam kazuje da smo krenuli u dobrom smjeru. Imate zanimljivu karijeru iza sebe, zanimljiv poslovni put. Između ostalog, bili ste i kolega. U HNK ste došli iz dječjeg kazališta Branko Mihaljević. Zanimljivo je to, taj period u tom kazalištu, da se poklopio s ulogom oca. Evo, nekako zanimljiv poslovni i privatni put. Pa je, dakle, ja s obzirom da sam ekonomist po struci, dakle, onda to nekako daje mogućnost doista jedne široke palete poduzeća, ustanova i tako dalje, gdje možeš kao ekonomist raditi. Ali tako da moje prvo radno mjesto u životu je bilo na radiju. Ali tako da sam ja počeo u stvari sa medijima, pa preko HNK u jednoj drugoj ulozi prije dosta godina, pa eto i u privatnom poduzetništvu i u gospodarstvu, dakle u Borovu, u Vukovaru i dakle evo i u politici neko vrijeme, naravno, i onda u konačnici u dječjem kazalištu. I na neki način kazalište je moja velika ljubav, dakle od prvog doticaja sa tim radom u kazalištu, jer okej, kao publika još naravno iz nekakvih dana djetinjstva, ali rad u kazalištu je strahovito interesantna i dinamična stvar, i drago mi je da sam dobio priliku vratiti se u ovoj ulozi u naše nacionalno kazalište, jer to stvarno je izazovno, ali beskrajno nagrađujuće, dakle, jer kad vidiš što svi zajedno, nas 200 nas ima tamo, stvaramo, dakle, doista čovjek ima na što biti ponosan. Koliko vam iskustvo u medijima, iskustvo u politici i iskustvo u menadžmentu pomaže upravo to voditi jednu nacionalnu kuću? Što nije ni malo lako sa različitih aspekata. Pa da, ali upravo to. Dakle, s jedne strane, dakle, iskustvo u medijima, ok, naravno, kroz evo, komunikaciju koju i upravo sad radimo, jel? Dakle, olakšava to posao kad nekako znaš kako to treba izgledati, s obzirom da sam i sam ugošćivao ljude u studiju, jel i tako. Dakle, to je jedna strana toga, ovaj menadžerski dio svakako, jel, kazalište je kazalište i strahovito je specifično, ali u konačnici je nekakva firma od puno ljudi, dakle, sa velikim budžetom i tako dalje. Pa je to iskustvo svakako važno, ali ja bih rekao da je čak ovo iskustvo rada u javnoj upravi. Sad, ok, politika, ili mogao sam biti i službenik u javnoj upravi, je jako važno, s obzirom da smo mi, dakle, financirani javnim novcem, dakle, osnivač nam je grad Osijek,
i na njega se u potpunosti oslanjamo. Znati i ono što radimo u kazalištu, komunicirati s onima koji nas financiraju, kontroliraju i tako dalje. Poznavati mehanizam. Da, upravo to. Znati koje dugme će stisnuti da bi stvar funkcionirala i da bi funkcionirala dobro, da se međusobno razumijemo, jer to sam znao reći između kulture i javne uprave ili politike, kako god ju uzmemo, često samo treba dobar prevoditelj. Dakle, nije da se netko ne želi razumjeti, nego samo treba neko ko će to prevesti na razumljiv jezik jednima i drugima. I nekako mislim da je to čak u ovoj konstelaciji moja najbitnija uloga. Kako vidite upravo to, tu suradnju između kazališta, između prvenstveno nacionalnih kazališta, Hrvatskog nacionalnog kazališta, diljem Lijepe naše, taj konzorcij koji je potpisan, dobra je to ideja za proširiti, izmijeniti iskustva i postati vidljivijim na nacionalnoj sceni. Apsolutno. Dakle, konzorcij Hrvatskih narodnih kazališta, dakle KHNK, je sjajna ideja i sjajna platforma. Dakle, ono je u svojoj nekakvoj prvoj fazi krenulo kao razmjena predstava, dakle razmjena naših produkcija, pri čemu svako od pet nacionalnih kazališta, kod ona preostala četiri, gostuje po dva puta u godini ili sezoni. I sav trošak tih gostovanja pokriva Ministarstvo kulture i medija. Nama je to veliko olakšanje, jer ne moramo razmišljati i voditi se u principu onom financijskom stranom toga, jer svi mi, dakle nacionalna kazališta, uglavnom imamo velike ansamble i velike produkcije. To odvesti nekamo na put, pa bilo to samo do Zagreba, a kamoli do nekakvog Splita, je vrlo skupa stvar. I dakle, drago mi je da imamo kroz tu razmjenu priliku publici u cijeloj Hrvatskoj prikazati ono najbolje što se u kazališnoj Hrvatskoj proizvelo u toj godini, jer su to sve recentni naslovi. Mi razmjenjujemo isključivo, dakle, premijere iz prošle sezone, dakle ono što je najfriškije. A ono što je sjajna druga faza te suradnje i naše konzorcija su međusobne koprodukcije, odnosno zajedničke koprodukcije, pri čemu je, dakle, već u onoj ranoj fazi Hrvatsko narodno kazalište u Osijeku radilo koprodukciju sa HNK-om iz Rijeke, Ivana Plemenitog Zajca, na dvije jednočine opere, dakle Arlekino i Džani Skiki, što je sjajno uspjela produkcija bila, koja je gostovala u Finskoj i tako dalje. Dakle, velika stvar. I ono što sada ovaj tren radimo, dakle, je koprodukcija sa Hrvatskim narodnim kazalištem Split, gdje radimo praizvedbu baleta koji je za nas po narudžbi skladao Davor Bobić na bajku Hansa Christiana Andersena Snježna kraljica. To je jedna velika produkcija gdje sudjeluje baletni ansambl iz Splita, gdje sudjeluje naš baletni ansambl u tome, i gdje praizvedbu ćemo imati 16. veljače u Osijeku, a splitsku premijeru na jesen, dakle u stvari u sljedećoj kazališnoj sezoni, ali ovoj godini. I tako veliku produkciju jednog potpuno novog hrvatskog baletnog dijela mi ne bismo bili sami financijski u stanju odraditi da nije KHNK i tog poticanja koprodukcije nacionalnih kazališta. Jer realno ono najbolje što imamo jedni i drugi u kući dajemo u tu koprodukciju, a trošak koji nastaje iz toga što smo si geografski daleko i tako dalje, dakle, pa i više od toga, pokriva Ministarstvo kulture i medija. I stvarno smo, evo, svih petero intendanata zaključili da smo zahvalni što postoji ta platforma na kojoj stvarno možemo raditi stvari koje bi nam inače bile nemoguće. Jer mi svi imamo svoje repertoarne obveze. HNK u Osijeku konkretno ima obvezu, dakle, dati 6 premijera godišnje. Dakle, 3 dramske i 3 glazbeno-scenske, dakle, što onda mogu biti sve forme glazbeno-scenske, pa i balet. Dakle, ispuniti tu obvezu je već dovoljno izazovno i naporno, osobito u današnjim vremenima kada cijene naših repromaterijala rastu i tako dalje, rastu minimalne plaće, pa to povlači za sobom sve ostalo, naravno, usklađenja. Dakle, u tom jednom menadžerskom smislu to postaje dosta naporno već samo po sebi, i onda ovakvi
pomaci, a moramo raditi pomake. Tko će, ako ne nacionalna kazališta, vući tu stvar naprijed? Dakle, ne bismo mogli bez te potpore. I stvarno, sretan sam jer evo i kolega Bilandžić, intendant iz Splita i ja smo zadovoljni kako se stvar raspliče. Sad smo već na nekakvih dva tjedna, maltene, do premijere i evo, drago mi je da smo uspjeli to, reklo bi se, naštrikati, a sasvim slučajno, jer sam ja pričao njemu kako imam želju raditi taj balet, ali kako mi realno imamo premal baletni ansambl za tako veliku produkciju. Pa je on rekao, pa evo ti moji plesači. Dakle, ja ih imam 44 u Splitu. Dakle, evo, koliko god trebate, idemo to napraviti skupa, pa će biti kod vas, bit će kod nas i svi sretni, i splitska i osječka publika. Tako da, evo, mislim da smo uspjeli kroz tu priču i hrvatskoj kulturi podariti ogromnu stvar, jer hrvatski balet nije skladan desetljećima. Dakle, i ovo je jedan veliki pomak da jedan hrvatski balet koji će koreografirati hrvatski koreograf, dakle prvak, nacionalni prvak baleta, Svebor Sečak, dakle doživjeti svoj proizvod baš u Osijeku. Izniman je to značaj. Dakle, kada govorimo o baletu općenito u HNK, nekako kao da počinje nekako lagano buđenje, proljeće baleta. Pa je, dakle, jer ja bih rekao, puno toga možemo zahvaliti toj planetarnoj popularnosti Orašara. Jer tu je, dakle, jedno mega popularno djelo za koje naprosto ne možeš nasmagati ni izvedbi ni karata, jer ljudi, koliko god valjda da izvedemo, bi se karte prodale. Dakle, prepoznaju ljepotu toga. To su mahom djela koja ne traju ni predugo. Dakle, i za djecu su gledljiva i tako dalje. Lektira su postale. Upravo to. I dakle, mislim da je nama to bio isto tako u Osijeku poticaj i da pokušamo malo taj dio naše produkcije probuditi, produbiti, dakle, kako god uhvatimo, i da damo nekakvu priliku. E sad, hoće li se ona dogoditi u smislu radnih mjesta u baletu, da to popunimo bolje, da vidimo, u Zagrebu je bila audicija na kojoj se prijavilo preko 1000 plesača iz cijeloga svijeta. I dakle, postoji kadra, opet nažalost nedovoljno u Hrvatskoj. Dakle, i tu smo malo tanki sa edukacijom novih kadrova, ali ja vjerujem da ako mi koji na neki način planiramo produkciju, a realno imamo samo 4 baletne kuće u Hrvatskoj, dakle, s obzirom da Varaždin nema svoj balet kao nacionalno kazalište, mislim da možemo dovesti do toga da stvorimo potrebu veću i za kadrovima i za, u krajnjoj liniji, novim dijelima. Koliko vam je teško raditi taj balans ili na koji način radite taj balans, dakle, između drame, baleta i opere? Pa s jedne strane, dakle, ajde, dio tog balansa nam je već propisan, 3-3, ali opet unutar samog faha, recimo, opere, odnosno ove glazbene produkcije, dakle, svakako je važno barem jednu godišnje proizvesti veliku operu. Dakle, jer to se nekako od nacionalnog kazališta očekuje. Mi kadrove imamo, dakle, i orkestar, i zbor, i soliste. Dakle, bilo bi šteta to ne koristiti u onoj mjeri u kojoj se može koristiti. A nekako ovo ostalo prilagođavamo čak i nekakvim potpuno profanim stvarima, poput, recimo, u onoj godini kad se u konkurenciju za nagradu Hrvatskog glumišta ocjenjuju operete i mjuzikli, onda gledamo raditi operetu ili mjuzikl da imamo šta poslati kao kandidata za nagradu Hrvatskog glumišta. Dakle, tu se malo kalkulira. Često se pribjegavalo i koncertima kao glazbeno-scenskim dijelima, iako to u potpunosti nisu. To je uvjetovano dijelom i financijskim sredstvima, jer koncert proizvesti uvijek daleko jeftinije nego raditi nekakvu ogromnu operu. Tako da radi se balans opet sa faktorima i financija i onoga što u krajnjoj liniji publika želi. Znamo da naša publika ovdje osobito voli operetu, dakle, pa se evo trudimo uvijek na repertoaru imati živih opereta. Vesela Udovica je bila pun pogodak i mislim da ćemo u tom smjeru nastaviti nekako
nekako i dalje, a isto tako je opet u dramskom dijelu programa važno naći balans između nekakvih teških, ozbiljnih dijela, dakle i nekakvih komičnih, lakših naslova. Znamo da ljudi vole komedije, da to uvijek dobro prolazi kod nas na repertoaru, ali naravno potrebno je raditi i nekakva ozbiljna scenska dijela u drami, jer u krajnjoj liniji moramo to, reklo bi se, priuštiti i našoj publici, ali i našem ansamblu, jer i ansamblu je važno da ima dakle, platformu za svoj nekakav razvoj. Mi i ansambl pomlađujemo i važno je da imaju ti mladi ljudi uvijek priliku dobiti, graditi se kroz nekakve značajne uloge. Opet tu je činjenica da mi imamo veliki postotak školske publike kod nas u kazalištu, da su to abonomani srednjih škola iz cijele regije i da trebamo uvijek misliti na to da je nešto što je usklađeno s njihovim programom rada, dakle da tu i nastavnicima bude jednostavnije odabrati predstave koje će djeca gledati. Dakle, puno tu ima nekakvih faktora, ali s obzirom na dobar tim koji imamo, dakle i u direkciji drame i u direkciji opere, dakle i ravnatelje koji promišljaju te stvari svaki u svom sektoru, mislim da smo na dobrom putu i da nekako sada u ovoj nekakvoj mojoj prvoj sezoni, koja je polusezoni što god iza nas, dakle da smo pronašli dobar balans, dakle da idu stvari u dobrom smjeru i da ćemo na tim temeljima moći nastaviti dalje. Išli smo malo sa, reklo bi se, ziheraški, dakle i kad su autorski timovi u pitanju, dakle sve su to sad trenutno još uvijek na repertoaru prokušani redatelji, stari lisci i tako dalje, ali dolazimo sad u jednu fazu gdje će itekako priliku dobiti mladi redatelji, mladi ljudi koji imaju nekakve nove ideje, jer cilj je opet stvari ufriškati, pomicati i naravno onda oduševljavati publiku s nečim novim. Lijepo je to čuti. Spomenuli ste Ministarstvo kulture i medija i taj konzorcij. Oni su također u dopisu spomenuli i suradnju sa različitim kazalištima, dakle ne samo nacionalnim kazalištima. Vi to i činite. Primjer je i naše Vinkovačko gradsko kazalište. Nastale su izvrsne predstave, a i ovo o čemu ste govorili, da glumci i ansambl jednostavno dobije prigodu osjetiti i neku novu energiju, ali i dobiti širinu uloga. Ma naravno, dakle, jer Hrvatsko narodno kazalište u Osijeku ima tu višestruku ulogu u toj priči. Dakle, s jedne strane, uvijek je lijepo ljude koji postoje u kazalištima oko nas, dakle, gdje nam to nije nekakva velika logistička prepreka. Tu smo si, blizu smo si, mogu se organizirati probe i tako dalje. Dakle, to se odnosi i na Vinkovce, i na u krajnjoj liniji Pečuh, Hrvatsko kazalište, pa i Viroviticu i Požegu. Dakle, pa evo imamo u planu uskoro i jednu koprodukciju s dječjim kazalištem. Dakle, nešto smo krenuli kuhati i kemijati. Dakle, treba razminjivati upravo to najbolje što imamo jedni i drugi. I, dakle, ali, kažem, uloga Hrvatskog narodnog kazališta je na neki način biti i taj jedan kvalitativni i logistički suport cijeloj regiji u tom kazališnom smislu. Dakle, biti i pozornica na kojoj će se vidjeti to što se stvara u okruženju kroz nekakva gostovanja, ali i koprodukcija. Ja inače nisam osobno nekakav preveliki fan koprodukcija u onom logističkom smislu, jer ok, ispadne to jeftinije kad se radi, svako da nešto, pa ok, se podijelimo i dobro je. Ali ako se pojavi kasnije problem, sad ne mogu moji ljudi, pa ispadne da se ta predstava prerijetko izvodi kasnije. Tu treba napraviti samo dobre dogovore i onda to može kvalitetno funkcionirati. Ali, kažem, ta komponenta gdje možemo dati najbolje od sebe publici u jednom i drugom gradu, mislim da svakako je nešto što treba raditi. Uostalom, malo nam se događa
Pa evo, Vinkovci su trenutno u obnovi zgrade, pa ne znam, Gavela s kojom smo radili koprodukciju je bila u obnovi zgrade, sad se ponovno otvorila. Mi planiramo isto nekakvu obnovu u perspektivi, dakle, kad se završi sadašnji projekt, dakle, na kojemu radimo. I, dakle, svima nam je potrebna i ta neka druga pozornica, dakle, da imamo negdje prilike izvoditi ono što imamo na repertoaru, bilo da su koprodukcije ili naše predstave, ali te odnose moramo njegovati. Kada govorimo o repertoaru, uistinu je šarolik. Kada govorimo o predstavama, puno i gostujete, puno im ugošćavate, imate različitih predstava i zanimljivih naslova. Zanimljivi naslovi nas i očekuju. Tu su maratonci, Let iznad kukavičjeg gnijezda. Ja vjerujem da će svim našim gledateljima zazvoniti u uhu i da su to nekako naslovi koji privlače publiku, no s druge pak strane onda postoji taj uvijek način usporedbe. Da, to je zato riskantna stvar. Ali, dakle, to je nešto što sam u startu postavio sebi, kandidirajući se uopće za to mjesto, kao nekakvu smjernicu. Prva stvar, praizvedbe. Dakle, mi smo radili, započeli smo ovu sezonu sa dramom Ivane Šojat, Jom Kipur, gdje, dakle, važno je da smo mi koji za to imamo pristojna sredstva iz javnih fondova, budemo čuvari hrvatske kulture. Dakle, da smo mi ti koji postavljaju nove tekstove na scenu i na taj način čuvamo nekakvo hrvatsko dramsko pismo, ono recentno, i potičemo autore da stvaraju. A s druge strane, želja mi je bila u onom marketinškom smislu, jer sam marketingaš po obrazovanju i vokaciji, dakle, pojednostaviti si posao. Dakle, naslov koji ljudi prepoznaju u startu uvijek ima već jedan plus u početku bez da si išta krenuo raditi. Mi smo, dakle, karte još za maratonce koje izlaze 8. ožujka nismo pustili u prodaju, ići će i to uskoro. I siguran sam da će biti popriličnog interesa za ulaznicama. Ali mi smo sad već, a da predstava je tek u povojima, dakle, tek su probe krenule, dakle, prodali 10 gostovanja u Hrvatskoj, BiH i Srbiji, dakle, jer je to naslov koji je regionalno poznat. Maratonci trče počasni krug, dakle, svi znaju šta je to. E, sad dolazimo do tog rizika, imaju i očekivanja. I onda ono što su neki naši prethodnici koji su to dijelo postavljali na scenu, napravili grešku, dakle, da su pokušali kopirati film, ne radimo to. Dakle, radimo po originalnom dramskom predlošku Dušana Kovačevića. Dakle, reklo bi se njegov original sa još nekakvim malim komičnim dodacima u smislu songova i tako dalje. Dakle, bit će tu svega. Ja sam siguran da će to kod publike dobro proći. I, dakle, isto kao i Led iznad kukavičjeg gnijezda, ljudi odmah povežu to sa filmom, dakle, već znaju šta je. Ista je priča u smislu da je riskantno jer postoje očekivanja, ali kažem, onaj nekakav početak olakšava i nekako ćemo probati na tom tragu nastaviti i dalje. Bitno je samo stvoriti balans u kući, da su nam svi naši umjetnici podjednako zastupljeni, podjednako opterećeni, ajmo tako reći. Jel? Ali, dobro, zato smo tu. Kada govorimo spomenuli ste u jednom trenutku regiju i kazališta ova naša u Slavoniji, imam nekakav dojam u posljednje vrijeme da je krenuo taj uzlet slavonskih kazališta. S druge pak strane, nekako smo mi uvijek pomalo nevidljivi ili manje vidljivi od ostalih regija. Što mislite, zašto je to tako? S obzirom da imamo i nagrađivane glumce i nagrađivane predstave, gostujuće predstave, koprodukcije. Što učiniti kako bi ovaj naš dio Lijepe naše učinili vidljivije? Pa, stvar je u tome da puno toga leži na komunikaciji. I ja nekako imam dojam da, evo, baš kad je u pitanju Vinkovačko kazalište Joza Ivakić, dakle, da se tu napravilo jako puno proteklih godina. Dakle, da je tu baš kolega Rečić, sada mladi umirovljenik, dakle, odradio jedan lavovski posao da se za Vinkovačko kazalište čulo na nacionalnoj razini, pa čak i izvan granica,
kao za malo koje kazalište u Hrvatskoj, baš tim nekakvim mudrim promišljanjem i koprodukcija i projekata koji su se radili mislim, naš posao je dobrim dijelom i lobistički posao, dakle, ravnatelja. Menadžerski. Upravo to, ali i dakle, mora čovjek biti u komunikaciji sa svim tim nekakvim kazališnim čimbenicima u cijeloj Hrvatskoj. Jel? To je stvar koja nama, koji smo možda malo daleko od Zagreba, nedostaje nekad. Jer ne visimo dovoljno u Zagrebu i ne imamo ne dojam da nas ne vide dovoljno. Da, a imam dojam da možda se i mi ne trudimo oko toga dovoljno. Jel? Dakle, ima je sigurno i na jednoj i na drugoj strani krivice. Ali, dakle, naša međusobna povezanost unutar isto tako platforme Slavonski kafe, dakle, kazališni festival, je jedna isto tako dobra stvar. Dakle, za koju se evo nadam da će se uspješno i nastaviti. Dakle, ima prostora. U krajnjoj liniji, mislim, Vinkovci i ovaj kraj su vidljivi kroz festival glumca koji je svake godine tu i za koji se i kazališta kidaju da dospiju na festival glumca i svi kazalištarci iz cijele Hrvatske vole doći ovamo. I čak mislim da na toj jednoj gostoljubivosti naše regije, da na tome trebamo i graditi svoju nekakvu vidljivost dalje. Tako da ima nade za nas. Evo, u ovom pozitivnom tonu završit ćemo naš razgovor. Zagrebali smo mnoge teme. Poziv u emisiju ostaje otvoren. Ja se nadam još mnogim razgovorima. Hvala vam na razgovor. Hvala na pozivu. I došli smo do kraja još jednog Kulturoskopa. Hvala vam što ste nas pratili u ovoj emisiji. Vidimo se sljedećeg tjedna u istom terminu. Do tada, lijep pozdrav!